Vrijeme je za prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan, cijenjeni gledaoci. Ovo su vijesti dana. Brojni sastanci Angeline Eichhorst, generalne direktorice za Europu u službi za vanjske poslove Europske unije, sa domaćim zvaničnicima u toku dvodnevne posjete BiH. Drugi završni dan samita lidera zemalja članica NATO-a. Na rasporedu prva sjednica vijeća NATO-Ukrajina. Za prvih šest mjeseci ove godine u Srednjobosanskom kantonu iz saobraćaja je isključeno više od 300 vozača zbog nepoloženog vozačkog ispita. Završen je sastanak predsjedavajućeg vijeća ministara Borjane Krišto sa Angelinom Eichhorst, generalnom direktoricom za Europu u službi za vanjske poslove Europske unije. U toku je preskonferencija na kojoj će biti više riječi o detaljima sastanka i o tome ćemo svakako imati više informacija u našim narednim emisijama. A kako je tema sastanka najavljena uoči sastanka samog, to je bila aktualna politička kriza u Bosni i Hercegovini i preusmjeravanje političke energije na konkretne reforme koje će unaprijediti kvalitet života u BiH i omogućiti napredak na evropskom putu. Eichhorst se prethodno sastala s liderima vladajuće koalicije na državnom nivou Nerminom Nikšićem, Almedinom Konakovićem i Draganom Čovićem te Miloradom Dodikom. U toku dana planiran je i sastanak sa članovima predsjedništva BiH. A nakon sastanka sa Eichhorst, Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, održao je preskonferenciju u sjedištu vlade Republike Srpske u istočnom Sarajevu. Opet je Dodik osporio legitimitet visokog predstavnika Kristijana Šmita te američkog ambasadora u BiH, Michaela Murphya, kazavši da stranci ne mogu krojiti politike u BiH. Između ostalog, kazao je da je Republika Srpska ponudila rješenje za trenutnu situaciju, a ono podrazumijeva, kako kaže, vraćanje svih na početne pozicije. To se odnosi, kazao je Dodik, na vraćanje suvereniteta državnim institucijama. Ključni zahtjev je rješavanje pitanja stranih sudija u Ustavnom sudu BiH. Neka se poništi sve ono što je lažni visoki predstavnik donio i mi ćemo, naravno, i naš zakon staviti van snage. Ako toga nema, onda je čista politikanstvo osuđivati bilo koju stranu, a pogotovo Republiku Srpsku, da jednostrano donosi nešto. Jer je ona to uradila kao reakciju, a ne kao akciju. Prema tome, ako neko hoće rješenje, nek vrati na početak poništena odluka Ustavnog suda o tome da nema sudija unutra, a ima jedan sudija iz srpskog naroda tamo postoji. Republiku Srpsku optužuju kako ne bira sudije, a federacija to isto ne može da uradi i svima je to jasno, ali sam se krivi Republika Srpska. Neka se poništi sve, kako se zna i umije, neka se povuče taj lažni visoki predstavnik i njegove te odluke. Ako to hoće da vrate na početak, evo im rješenja. Ako neće, naravno stvar će ići tako kako ide. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu, Paolo Rangel, predstavio je izvještaj za BiH za 2022. godinu. Izvještaj je ranije podržan u Vanjsko-političkom komitetu Evropskog parlamenta, a u njemu se osuđuje zapaljiva retorika i secesionistička politika rukovodstva Republike Srpske. U izvještaju koji je predstavio Rangel naglašava se da takve aktivnosti destabilizuju Bosnu i Hercegovinu, potkopavaju Dejtonski mirovni sporazum, te da su suprotne evropskim perspektivama naše zemlje i da ugrožavaju pristup evropskim fondovima. Osuđujemo nedavne odluke koje je donijela Narodna skupština Republike Srpske o neprovođenju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kao i odluku da se obustavi saradnja u ključnim evropskim projektima. Evropska unija žali što je bilo neophodno da visoki predstavnik djeluje i da ih stavi van snage. Isto tako, zakonodavne inicijative u entitetu RS protiv medija i civilnog društva, ako konačno budu usvojene, značile bi jasan korak nazad u slobodi govora i udruživanja. Od ovih zakonodavnih odluka treba odustati. Bosna i Hercegovina je ključ za budućnost Zapadnog Balkana. Zemlja se treba fokusirati na pozitivnu i konstruktivnu evropsku agendu. U Vilniusu drugi dan samita lidera zemalja članica NATO-a. Na rasporedu je prva sjednica novoosnovanog vijeća NATO-Ukrajina, koje će ojačati status Ukrajine u odnosima sa Savezom. U Vilniusu drugi završni dan samita lidera zemalja članica NATO-a, tokom kojeg će biti održan prvi sastanak vijeća NATO-Ukrajina, koji će omogućiti ukrajinskom predsjedniku Volodimiru Zelenskom da sjedne za stol sa saveznicima kako bi se utvrdio kalendar razgovora sa alijansom, iako je još daleko od tog kluba.
Obećanja o bilateralnoj pomoći koju je dobio, iako nužno ukrajinskim snagama, ne odgovaraju na aspiracije Zelenskog koji je želio staviti Kijev pod zaštitni kišobran NATO-a. Ono što smo čuli ovdje i što ja razumijem jeste da ćemo, kada mjere sigurnosti dozvole, dobiti poziv za ulazak u NATO. Danas želimo o tome razgovarati sa svojim partnerima. Zelenski je već izrazio razočarenje jer Ukrajina neće dobiti pozivnicu ili tačan raspored za pristupanje Savezu. Saglasni su lideri zemalja članica NATO-a da je budućnost Ukrajine u alijansi, ali su jasno rekli da će pozvati Ukrajinu da se pridruži kada se saveznici u pogledu toga usaglase i kada se ispune uvjeti. U toku je rat i zato mislim da se sve članice slažu da dok rat traje nije pravo vrijeme da Ukrajina postane članica alijanse. Na članicama je da procijene, kao što uvijek radimo, kada je riječ o proširenju, da li su ispunjeni uvjeti i tada donesu odluku o pozivnici. NATO je odustao od zahtjeva da Ukrajina ispuni takozvani akcijski plan za članstvo, uklanjajući prepreku na putu Kijeva u Savez. Trebamo dati doprinos kako bi se ispunila želja Ukrajine, ne samo da bude članica Europske unije, već i NATO-a. Zato su potrebne reforme, jačanje institucija i borba protiv, na primjer, korupcije. Obećali su lideri više oružja i financijske podrške Ukrajini kako bi joj se pomoglo u kontraofanzivi. Ovo je jasan signal Moskvi da što duže bude trajao rat u Ukrajini, to će snažniji i odlučniji biti odgovor NATO saveza. Rusija je kritizirala samit NATO-a upozorivši Evropu da će pretrpjeti katastrofalne posljedice ako rat eskalira. Potencijalno pitanje ukrajinskog članstva u NATO-u vrlo je opasno za evropsku sigurnost. Iz toga oni koji će donijeti odluku moraju biti toga svjesni. Istovremeno, komentirajući na NATO samitu obećanu vojnu i financijsku pomoć Ukrajini, bivši ruski predsjednik Dmitrij Medvedev ističe da pomoć neće odvratiti Rusiju od postizanja njenih ciljeva u Ukrajini. Potpuno ludi Zapad nije mogao smisliti ništa drugo, kazao je Medvedev, te ocijenio da je treći svjetski rat sve bliže. Sa samita je poslana i poruka podrške Zapadnom Balkanu i Bosni i Hercegovini. U saopštenju je navedeno da ohrabruju BiH u intenziviranju napora za postizanje napretka u reformama u ključnim oblastima, ne dovodeći u pitanje konačnu odluku o članstvu BiH u NATO-u. Alijansa je poručila da podržava reformske napore, uključujući one koji su dio novodogovorenog paketa za izgradnju odbrambenih kapaciteta, NATO štab u Sarajevu i široke alate za saradnju za bezbjednost i partnerstvo, kao i kroz program reformi BiH sa NATO-om. Ministarstvo financija Sjedinjenih Američkih Država saopštilo je da je sankcionisalo direktora Bezbjedonosne informativne agencije Srbije Aleksandra Vulina zbog umješanosti u lanac trgovine oružjem i drogom. Kancelarija za kontrolu strane imovine Američkog ministarstva financija objavila je na svom sajtu da se tom odlukom Aleksandar Vulin smatra odgovornim za koruptivna i destabilizirajuća djela koja su također omogućila ruske maligne aktivnosti u regionu. Samo u prvih šest mjeseci ove godine policijski službenici u Srednjobosanskom kantonu iz saobraćaja su isključili više od 300 vozača zbog nepoloženog vozačkog ispita. O njihovoj, a posebno o neodgovornosti njihovih roditelja koji podrškom takvom ponašanju ugrožavaju ne samo živote vlastite djece, nego i svih ostalih, više u prilogu naše travničke ekipe. Nakon svake saobraćajne nezgode koja zbog nesavjesnih vozača nerijetko za posljedicu ima smrt jedne ili više osoba, samo nekoliko dana priča se o sigurnosti saobraćaja, traže krivci, a onda zašuti do naredne nezgode. Rijetko će ko priznati da je i do nas sada jeste, potvrđuju policijski bilteni. Policijski službenici uprave policije MUP-a Srednjobosanskog kantona su u toku prvih šest mjeseci tekuće godine iz saobraćaja isključili 325 vozača zbog nepoloženog vozačkog ispita. Za ovaj prekršaj zakon je propisao novčanu kaznu od 400 do 1000 maraka. Koliko ih policijske patrole nisu otkrile, niko ne zna. Za neke se saznali prekasno, poput slučaja iz decembra 2021. godine, kada su u bugojanskom naselju Čaušlije u saobraćajnoj nezgodi smrtno stradale tri osobe. Čija je to krivica? Neodgovorni roditelji i neodgovorno društvo. Ne samo da dovodimo u opasnost sebe, odnosno dijete koje vozi auto, nego i druge sudionike u prometu. Najveći krivci, njihovi roditelji ili staratelji. Ako ima veći broj prijavljeni u MUP-u ili policiji, onda nešto nije
u redu sa zakonom. Zakon je i tu jasan. Ukoliko je osoba bez vozačke dozvole uzrokovala saobraćajnu nezgodu, novčana kazna je veća, a od odgovornosti nisu oslobođeni ni njihovi roditelji. Podnose se zahtjevi za pokretanje prekršajnog postupka i protiv nesavjesnih roditelja koji dozvoljavaju i omogućuju maloljetnicima da upravljaju motornim vozilom. Uglavnom se izriču bezuvjetne novčane kazne. Međutim, ni to očigledno ne utječe na promjenu svijesti u društvu u kojem je sistem vrijednosti potpuno poremećen, tvrde psiholozi, posebno oni koji učestvuju u postupku izdavanja ljekarskih uvjerenja za polaganje vozačkih ispita. Nerijetko kažu zbog različitih zdravstvenih poteškoća odbiju izdati takvo uvjerenje, a onda se suoče sa pritiscima i prijetnjama. Roditelji se ne libe, oni po svaku cijenu pokušavaju da dođu do tih ljekarskih uvjerenja, tako da nije ništa strano da mi kažu u lice da će oni zatražiti pregled, da će otići u drugu općinu kako bi njihovo dijete ono došlo do tog ljekarskog. Ne amnestirajući policijske i pravosudne institucije odgovornosti za sigurnost u saobraćaju, jasno je da je i do nas, jer životi naše djece bi nama trebali biti prioritet. Konceptualni umjetnik Slaven Tolji izložbom i performansom pravi presjek savremene bosansko-hercegovačke i hrvatske umjetničke scene. Izložba je upriličena u prostorijama porušenog kina Sutjeska, a današnjeg Crvenog krsta. Slaven Tolj kao sarajevski đak Akademije likovnih umjetnosti veliki dio svog stvaralaštva posvetio je ratu 90-ih, što oslikava i potrebu umjetnosti da se referiše na probleme u društvu. Svijest o ratu u Ukrajini bila je okidač da Tolj kreira izložbu, retrospektivu rada kolega i prijatelja ovog prostora, kako bi svako na svoj način iznio emociju kao odgovor na tragediju. Jednostavno se sjetio svega, i rata u Hrvatskoj i rata u Bosni, i počeo je dobijati ideje da napravi baš ovakvu vrstu izložbe. On ne može shvatiti da 2023. godine ljudi ginu na ratištima ne samo u Ukrajini, već diljem svijeta, i da je to njemu nepojmljivo da jedan čovjek ubija drugog i da jedan čovjek mrzi drugog. Odabir datuma naglašava važnost glasa umjetnosti. Rat je skulptor identiteta i čovjeka i prostora, a dužnost umjetnika je da ga analiziraju sa nivoa univerzalnosti zla koje počiva u temeljima svakog ljudskog sukoba. Moramo pričati, da kažemo, to je strašno i ti ljudi su važni. I svaki dan ću želiti da pričamo, da pogledamo, jer to su ljudi koji su otišao, koji su je ubio, tu, i to je bilo strašno, sve zajedno. Performans koji prati izložene radove sastavljeni iz fragmenata i poetike četiri autora. Njihova tijela ocrtavaju isto, melankoliju izmicanja, nestajanja i smrti, ističući besmisao prekidanja tuđeg postojanja. Pred kraj dnevnika i informacije o vremenu. Jutros je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici u Širokom Brijegu 16, a najviša u Banja Luci 27 stepeni. Tokom dana u našoj zemlji pretežno sunčano i toplo. U poslijepodnevnim satima uz lokalni razvoj oblaka mogući su pljuskovi sa grmljavinom u sjeveroistočnim područjima. Dnevna temperatura između 32 i 38 stepeni. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narančasto upozorenje za područje cijele Bosne i Hercegovine za danas i sutra od 12 do 17 sati zbog ekstremno visokih temperatura. U prvom dnevniku toliko. Ostanite uz program Federalne televizije. S vama smo ponovo u vijestima u 15 sati. Doviđenja.